vidom zaštite koje su žrtve nasilja. Ovako, kada je riječ o žrtvama nasilja, mi smo dobili dopis od jedne organizacije, evo da ne govorim imena, koja se bavi zaštitom žrtava nasilja, ne od Ministarstva za socijalni rad, i odgovorili smo im u smislu da osobe koje trebaju biti smještene u sigurnu kuću, prije toga trebaju se ili javiti ili da, ako ih ima više,